Dragi prijatelji istine i draga naša braća i sestre ukućani vjere, dobrodošli svi i danas na naš biblijski studij. Danas evo završavamo sa proučavanjem 97. psalma, ovo je četvrti i zadnji video uradak u kojem ćemo se baviti ovim zaista prekrasnim psalmom. Vjerujem da ste uživali zajedno sa mnom u proučavanju. E, i još su nam naravno preostali reci e, 6 do 12 koje ćemo evo danas u ovom proučavanju obraditi. Pa evo ja vas pozivam da me pratite u vašim Biblijama, da zajedno znači, pročitamo e, najprije te redke i onda ćemo ih kao ovaj, uvijek el, proanalizirati. E, najprije čitamo ovako redke 6 do 10, ili bolje rečeno, s obzirom da su psalmi pjesme, onda, onda je pravilnije reći stihovi, a ne reci. Jel. Dakle, e, psalam 97. čitamo od 6. do 10. stiha. Kaže ovako, Nebesa govore o pravednosti njegovoj. Svi narodi vide slavu njegovu. Neka se postidem, svi koji služe rezanim likovima, oni koji se diče bezvrijednim bogovima. Poklonite se njemu, svi bogovi. Sion je to čuo, i obradovao se. Judini gradovi su se razveselili zbog zakona tvojih gospode. Jer si ti gospode svevišnji nad cijelom zemljom, uzdigao si se veoma visoko iznad svih drugih bogova. Vi koji volite gospoda, mrzite ono što je zlo. On čuva duše onih koji su mu vjerni, izbavlja ih iz zlih ruku. E, ovi stihovi, braćo i sestri, prijatelji, kad ih ovako površinski pogledamo s obzirom na temu o kojoj govori ovaj psalam i o čemu smo do sada govorili, e, izgledaju prilično kao da su van konteksta ovoga, kao da su i ono rekli bi kao grom iz vedra neba. Jel? Nepovezano. I jel? E, i bez dalekovidnosti koju je imao zaista uh, brat Rasel u vezi sa iskustvima crkve tijekom žetve, uh, ovi stihovi bi nam zaista bili jako teški za razumjeti, bilo bi nam jako teško protumačiti ih, a možda bi uh, bez incidenta koji je opisao prorok Daniel morali ovi isti stihovi također ostati nejasni. Ali sa ovim pomoćima, znači dalekovidnost pastora Rasela, s obzirom na njegova očekivanja u vezi, rekli smo, iskustava crkve tijekom žetve i taj incident iz knjige proroka Danijela, uz pomoć toga ovi stihovi sad koje smo čitali su zaista, možemo reći, jedni od onih koji E, ovoga nam pružaju užitke proročanstva o razdoblju žetve i to ćemo vam sada u nastavku i pokazati da je to doista tako naime stihovi e, koje smo do sada razmatrali u ovom našem biblijskom studiju detaljno opisuju gospodinovo dijelo uspostavljanja njegove vladavine kroz uništenje Sotoninog carstva. A ovi sad stihovi koje smo čitali od šestog do desetog čini se da predstavljaju konačni stav zemaljskih vladara i konačno izbavljenje crkve. Možda je najbolji način za razumijevanje ovih pet stihova taj da ih parafraziramo prije nego ih povežemo sa tim dakle e, predođbenim događajem iz knjige proroka Danila na što sam malo prije bio aludirao. E, ovako bi onda te stihove parafrazirali. Krenimo od šestog stiha. Znači, usred zemaljskih previranja i nemira, prava crkva objavljuje da je Bog pravedan što dopušta taj sadašnji metež na zemlji. Činjenica da će crkva to nastaviti činiti, u konačnici će rezultirati razumijevanjem Božije moći i namjere od strane ljudi. Sedmi stih, vladari čovečanstva i civilni i religiozni i dalje će ustrajati u ponosu, u svom ponosu i prisiliće sve ljude da se prilagode diktatima crkve i države dok teže zadržati svoj idol ovaj stari poredak, njegov status quo. Ali za pravu crkvu, jedini e, pravi put je štovanje njega hove, a ne lika ljudske bezumnosti, a to su znači vlade i crkvene institucije, bezvrijedni bogovi osmi stih. Sion, prava crkva, je znao da dolazi mračna noć, vrijeme velike nevolje, točnije čas iskušenja, prema otkrivenju 3, redak 10, u kojem će joj se prekinu, u kojoj će joj se prijetiti da prekine svoje dijelo. Prema otkrivenju 13. 17. redak nećemo moći ni kupovati ni prodavati na dakle, simboličnoj tržnici e, vjerskih istina. Znači, nećemo više moći ovoga prezentirati e, istinu, predstavljati je, širiti je, dakle, vršiti naše dijelo općenito, koje, evo, trenutno još uvijek vršimo u e, relativnoj slobodi, više manje. E, do, dakle, kažem sijom, prava crkva je znala da to dolazi, Stoga joj je bilo drago. Zašto se radovala tome što je znala da to dolazi? Pa jer je znala da je to znak da je na pragu miroljubivog kraljevstva i da su oni koji joj prijete pod Božim sudom. Deveti stih. Stoga je Sion ustrajao u svom dijelu mrzeći zli poredak koji i dakle je crkvi zapovjedao da prestane. I kada je taj zli poredak mislio da će uništiti Sion, to je sklasu Siona, el, pravu crkvu, on je samo na taj način ubrzao njezino čudesno izbavljenje. I tako se proslavio gospodin. E sad, braćo i sestre, e, dakle, deveti stih, e, Sion je znao da će u ovom konačnom iskustvu Bog biti uzvišen jel, iznad svih drugih sila. Jel? I zato u desetom stihu kaže on je ustrajao jel, e, i dalje u tom svom dijelu iz već spomenutih um, razloga. E sad, braće i sestre, usporedimo to sa izvještajem o zlatnom kipu, kojeg je, dakle, Babilonski kralj Nebukadnezar podigao u ravnici Duri. Izvještaj se nalazi u Danielu treće poglavlje. Šadrak, Mešak i Abednego bili su među Babiloncima primjeri Božje milosti. Zatim je kralj postavio taj kip, što nas podsjeća dakle, na to što će biti vrlo bliskoj budućnosti, jel, prema otkrivenju 13.1 i reci 5 do 17, i zapovjedio da E, znači se sve uskladi sa pod navodnicima bogoslužijem postavljenim za štovanje. Trojica hebreja su odbila i bili su osuđeni na smrt u užarenoj peći. Bili su čudesno izbavljeni nakon čega je kralj uzdigao boga iznad svih ostalih i rekao je prema Danielu 3 redak 29 i kaže nema drugog boga koji može ovako izbaviti. Idemo dalje, braći i sestri, prijatelji, na 11. i 12. stih 97. psalma. Znači, 11. i 12. stih čitamo. Kaže, Svjetlost je zasijala pravedniku i radost onima čestitog srca. Radujte se, gospodu pravednici, i upućujte hvale svetom imenu njegovom. Stoga se vidite, čini vjerojatnim da... Psalm 97 uključuje sve relevantne pojedinosti o završnim danima starog poretka i konačnim iskustvima crkve u tijelu. U svojim završnim stihovima psalmista pokazuje karakter um, onoga što dolazi. Jel? Dakle, svjetlost umjesto tame, radost umjesto drhtanja i veselje za sve. Ali mi smo Sion, mi smo klasa Siona i to znanje jel, je naša sadašnja radost. Naša sadašnja radost. Prije znači svijeta čovečanstva, da, mi smo čuli i radujemo se zbog tvojih sudova, gospodine. Trenutno su oblaci i tama oko novog kralja zemlje i ljudi u svijetu ne svačaju značenje događaja koji su stvarno bili ubrzani njegovom drugom prisutnošću. Ali u vezi sa gospodinovim vlastitim narodom, to jest onima koji nisu u tami da bi ih taj dan zatekao kao lopov u noći prema prvoj solunjanima pet četvrti redak, psalmista je napisao, evo ako otvorimo taj psalam, to je psalam 89. u 15. stihu, psalam 89. 15. stih kaže srećan je narod koji zna za radosno klicanje znači, koji može razlikovati nebesku poruku od obmanjujuće poruke Sotonem. Gospode, u svjetlosti lica tvoga oni hode. Da, već svjetlost druge gospodinove prisutnosti koja sija sa prijestolja raduje njihova srca. Vite, braće i sestre i dragi naši prijatelji, krotkost, poniznost, pravednost, iskrenost i glad za istinom neophodni su. Ako želimo imati ispravan stav srca i uma, da vidimo i cijenimo ovu veliku i slavnu činjenicu gospodinove druge prisutnosti i da on već uspostavlja njegovo davno obećano kraljevstvo zaista kako su istinite riječi svjetlost sije za pravednike a veselje tu se misli na radost i sadašnje istine za one čestita srca Evo neka gospodin doda svoj blagoslov na ovo naše proučavanje cijelog ovog 97. psalma. Video, sva ova četiri video zapisa će biti ostati na ovom YouTube kanalu, tako da se možete naknadno znači, pogledati opet iznova i sami si osobno ovo detaljnije proučiti i vidjeti doista da sve ovo ima smisla. Ja ću samo još jednom ponoviti, znači krotkost, poniznost, pravednost, iskrenost i glad za istinom neophodni su ako želimo imati ispravan stav srca i uma da shvatimo, vidimo, razumijemo i cijenimo ovu veliku i slavnu činjenicu da gospodin kraljuje, da je on već prisutan, da se je vratio i da uspostavlja svoje davno obećano kraljevstvo. Amen.